Spremni ste za ukrcavanje na vožnju na toboganu emocija, iznenađenja i preokreta u svijetu našeg Hajduka iz Splita. Jeste li već pričvrstili sigurnosni pojas? Da. Odlično. Jer ono što slijedi će ubrzati vaše srce. Ali, prije nego što poletimo na ovom uzbudljivom putovanju, što kažete na to da kliknete na pretplatite se i pridružite nam se u ovoj turbulentnoj letu? Ne brinite, garantiramo vam zabavu i uzbuđenje. Jer ovdje, svaki dan je novo otkriće, nova avantura. Sada, idemo na posao. Pripremite se, nećete vjerovati što slijedi. Mlada nada Hajduka iz Splita, Mate Antunović, čini se da je jednom nogom već van kluba. Prema svježim vijestima talijanskog stručnjaka Gianluce Di Marzija, čini se da se momčad Monze s veseljem priprema da ga ugosti u svojim redovima. Istaknuvši se svojim nezaboravnim nastupima u juniorskim redovima, bijelih i plavih, Antunović je viđen kako trenira s prvom momčadi Hajduka tijekom zimske sezone u Istri i nedavno u slovenskom ljetu. Evo, brza stanka. Ako vam se sviđaju ove informacije i želite nastaviti dobivati najnovije vijesti, ne zaboravite kliknuti na sviđa mi se. Hajde, podržite naš rad i uvijek budite informirani. Tko bi mogao zaboraviti njegove sjajne golove protiv Manchester Citya na Poljudu i Borussije Dortmundu u UEFA Youth League. Sada, momak ima ponudu Monze na stolu. Financijski detalji ove ponude još su nepoznati, ali znamo da je Antunović pod ugovorom s Hajdukom do ljeta 2024. Čini se da naš hrabri napadač ne razmišlja o produljenju svog boravka u Monzi. Kakva bombastična vijest, zar ne? Kako mislite da će ovo utjecati na Hajduk iz Splita? Želimo čuti vaše mišljenje, pa ostavite svoje komentare ispod. I prije nego što odete, ne zaboravite kliknuti na pretplatite se. Budite uvijek u tijeku s najvrućim novostima iz svijeta nogometa. Do sljedećeg puta, društvo!